Ne daj, Slavonijo, da ti zamru njive, ne daj, da ti zatru tvoje dično ime, ne daj da odu s njiva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaniše naši stari. Predizborni skup Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje održan je i u prepunoj dvorani u Županji. Za dobro raspoloženje pobrinuli su se tamburaška skupina Prijatelji, Šima Jovanovac, Kičo Slabinac, Prva liga te Crvena jabuka, a članovi HDSSB-a predstavili su svoj politički program, kao i kandidate koji će zastupati interese Slavonije i Baranje u Hrvatskom saboru. Dragi Slavonci, dragi moji Županjci, sve vas srdačno pozdravljam i drago mi je da smo se skupili u ovako velikom broju. Znači, prema ovome broju prisutnih može se reći krenulo za HDSSB u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ne samo da je krenulo, već Slavonija gori, Slavonija traži promjene. Što tražimo mi? Tražimo 20% prihoda za ulaganje u projekte koji će značiti razvoj Slavonije. A HDSSB i ljudi iz HDSSB-a imaju te projekte. Pozdravimo velikim pljeskom našeg predsjednika generala Domovinskog rata Branimira Glavaša. Slavonci, skupimo snage, izađimo zajedno na izbore, dajmo mandat ljudima HDSSB-a, ljudima koji će se boriti za Slavoniju, ljudima i listi Branimira Glavaša, izađimo na izbore i zaokružimo listu broj 14. Slavonci i Slavonke, imate večeras alternativu, ne samo večeras, nego na našim izborima. Draga Županjo, opća opasnost polako prolazi, još će potrebati samo 14 dana. Znam da ste svi izloženi, kao i mi u Slavonskom Brodu i drugdje, od Okučana do Lipovca, raznim ucjenama, pritiscima, ogovaranjima naše stranke i naših ljudi, ali večeras ste vi dokaz da to ništa ne pali, da HDSSB kida okove onih koji su zapostavili i zaboravili Slavoniju. I sve više ljudi koji su potpuno svjesni i koji pametno razmišljaju što učiniti dalje. Oni, večeras im govorimo, imaju svu alternativu, imaju treći put, ne moraju birati ni one lijeve, ni one desne, imaju svoj slavonski HDSSB, svoju slavonsku stožernu stranku na čelu sa generalom Glavašem. I mislim da mi Slavonci zapravo nemamo drugoga izbora, jer pogledamo li i lijevo i desno, zapravo i one vlade koje su bile prije ove nove koja će biti, nije ništa učinila za Slavoniju i Baranju. Ima još jedan vrlo važan razlog, a to je naš nositelj liste i u 4. i u 5. izbornoj jedinici. On je čovjek koji se razlikuje od svih ostalih nositelja liste u ovoj državi. Razlikuje se po tome što je branio Slavoniju dok su neki drugi skijali po Austriji ili bili u Minhen brigadi. Oni tvrde da su napravili stanove za branitelje, da su ih osigurali stambeno. A mi svi znamo da su najbolje osigurali izgleda Branimira Glavaša, Antu Gotovinu, Norca i sve ostale generale. Njihovi su stanovi vrlo sigurni, nažalost. Dakle, dragi Slavonci i Slavonke, kucnuo je čas, opća opasnost je još 14 dana, a nakon toga će svi oni koji su zaboravili Slavoniju osjetiti da Slavonci znaju da su oni vrlo pametni, kao što su uvijek bili vrijedni, i da je Slavonija plemenita zemlja koja zna misliti svojom glavom i zna izabrati svoju stranku HDSSB i listu broj 14. Hvala vam lijepo. Slavonijo, što si kome kriva, kome smeta što tambura svira, kom su kriva tvoja polja ravna,
Slavonijo vjekovima slavna, kom su kriva tvoja polja ravna. Slavonijo vjekovima slavna, ne daj Slavonijo da ti zamru njive, ne daj da ti zatru tvoje dično ime, ne daj da odu s njiva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaviše naši stari. Ne daj Slavonijo da ti zamru njive, ne daj da ti zatru tvoje dično ime, ne daj da odu s njiva tvoji ratari, čuvaj što nam ostaviše naši stari. Mi danas tražimo ravnopravnost, a uvjeren sam da Slavonija i Baranja imaju vlastitih potencijala i mogućnosti da sutra budemo, zahvaljujući vlastitim sposobnostima, zahvaljujući vlastitom radu, trudu i odricanju i korak ispred drugih. To je cilj Hrvatskog demokratskog sabora Slavonije i Baranje. Na najvišem državnom i partijskom vrhu u Zagrebu donešena je odluka uhapsiti Glavaša, a svi oni će se razbježati nakon toga. To govori da ih je uhvatila panika. Što se ovdje događa? To govori da su pokušali ovaj pokret ugušiti u začetku i onemogućiti širenje ove ideje. A ovaj skup je upravo najbolji odgovor što Slavonija i Baranja misle o represiji, policijskoj državi, koja je u proteklih nekoliko mjeseci pokazala najmračnije lice. Inati se Slavonijo, ljepota nek tvoja boli, nema ono ko te ne zna, ko te ne zna, a ne voli. Inati se Slavonijo, ljepota nek tvoja boli, nema ono ko te ne zna, ko te ne zna, a ne voli. Inati se Slavonijo, ljepota nek tvoja boli, nema ono ko te ne zna, ko te ne zna, a ne voli. Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u proteklih 17 godina. Hvala vam na potpori koju ste iskazivali u protekle 2 godine progona kojima smo bili izloženi. I vjerujem u vašu potporu, u vašu iskrenu vjeru da u ono što smo radili, da smo radili časno i pošteno i da ćemo sutra kad se ponovo nađemo, jer ovo je prolazno, ovi progoni su prolazni, kad se ponovo nađemo da ćemo nastaviti raditi na dobrobiti našega grada, na dobrobiti naše Slavonije i na dobrobiti naše drage domovine Republike Hrvatske.